U, zdravo i dobro došli na više ne brojim koji čas večernje škole. Pošto je završeno to junior SEO školovanje, nećemo to više ni brojati te ne časove, samo ćemo na YouTube označiti. E, danas smo rekli se baviti affiliate marketing. Dobro, današnja tema je affiliate marketing. E, pa hajde da vidimo šta je to affiliate marketing. Dakle, kao i uvijek naš omiljeni Draw.io, jel? Ja. ja mislim da ovaj mikrofon malo škripi, da to popravim. Nadam se da je sada bolje. E, mm, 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 mm. Prozor ću ćete Evo ga. Dakle, affiliate marketing je sljedeće. Imamo dakle e, nekoga ko nešto prodaje. Znači imamo recimo neki web shop. A, nazvat ćemo ga prodavač. Sad da li prodaje e, robu ili uslugu je nebitno. On želi nešto da proda. E, Kome on to želi da proda? On to želi da proda kupcu. Jel? Kupac. On želi da proda to kupcu i u tome se on trudi. Od, kroz određene svoje marketing kanale on to radi. E sad, ukoliko ima affiliate Marketing, znači da on dozvoljava drugim ljudima, posrednicima da e, učestvuju u tom ciklusu. Što znači, da imamo ovdje dakle, nekoga prije toga posrednika posrednik. Posrednik šalje kupca na prodavače website, prodavač mu nešto proda i kupac je li dobije svoju robu. Svi zadovoljni. S tim da nakon što se to desi, prodavač vraća posredniku neku vrstu provizije. Znači, ovdje imamo provizija. Inače, ja sam nekad davno, da vidim je to još uopšte u životu, e, radio nešto što se zove Travnik Online Marketing Launch gdje smo učili Toml, evo ga Toml, gdje smo učili e, kako raditi afiliate marketing uz pomoć e, WordPressa. I evo ovdje ovu grafiku tražim. Dakle, ovu grafiku sam nekad davno napravio, dakle imamo neku web stranicu, Radi, mi radimo za tu, mi u naše ime radimo promociju te web strance, u ovom slučaju SEO. Mi nešto prodamo i dobijemo za to proviziju. Jel? Dakle, u ovom slučaju mi kao posrednik sa našeg web sajta šaljemo trafik putem SEO-a kod prodavača. Prodavač to proda kupcu i kada se realizuje tu ta kupovina, mi dobijamo proviziju. To je affiliate marketing. Znači ne, nešto kao posrednički e, marketing u tom svemu. E, e sad, koji je najpopularniji model? Najpopularniji model je, da je ovo neki web shop jel? i da mi imamo neki svoj website koji guzamo putem SEO-a. Znači mi imamo, za, kao što ste vi vidjeli na gik tiku ima nekoliko tih stvari, pa ima nekih proizvoda kao što su uh, uh, gitare za lje, ljevoruke. Naprimjer, jedan od članaka, gitare za ljevoruke. Imam stranicu o gitarama za ljevoruke, ima web shop za gitare, ja pošaljem, znači ja rangiram za gitare za ljevo ruke na Google u Americi, ljudi dođu na moj sajt, odu na web shop, kupe sebi jednu ljevo ruku u gitaru, postaju kupac i web shop meni daje proviziju za to. To može biti i usluga, znači može biti ovo da je neka usluga, može biti da je alat, S -a -a, SAS alat, na primjer, Uh, jedan od tih alata može recimo biti uh, uh, Zoom, može biti uh, neki knjigovodstveni alat, može biti neka usluga. Ili recimo danas ću ja vama predstaviti WordPress temu, znači može biti WordPress tema, WordPress tema koja vam olakšava da radite, dakle, uh, affiliate marketing ispravno, dobro, jako, uh, i ja za tu temu ću vama dati link, vi ćete dobiti popust, a ja ću dobiti proviziju. U običajnom affiliate marketingu vi ne dobijete nikakav popust, nego samo ja dobijem proviziju. Dakle, u, u tom slučaju, kao što ćete danas vidjeti, ja vama dadnem link, vi uzmete, kupite WordPress temu, ja dobijem proviziju. Ako ne kupite, nikom ništa. Jel' tako? E, Sada je jako bitno napomenuti, sad ćemo se vratiti na najosnovniji afilijet marketing koji ćemo danas pričati, koji je u suštini jedan od najisplativijih iz mnogih razloga. ćemo danas koji, a to je Amazon. Znači, najčešće kada se kaže afilijet marketing, misli se da neko radi ovo što smo sve već naveli, da se ne ponavljam, ali na Amazonu, da prodaje dakle, proizvode sa Amazona, tako ima svoj website u kojem ima link ka Amazonu i ukoliko netko kupi, Amazon nam dadne proviziju. Na, naravno, kao što imamo ovaj e, taj zvuk koji ću vam sada pustiti da se podsjetimo na drugi zvuk vezan za e, nišu s kojima se ne smijemo baviti. Kockarnicama i pornjavama nije ovde mjesto. Eto, čuli ste. Dakle, kockarnicama i porjava ovdje nije mjesto, ali jako često se radi afilijet za kockarnice i porno sajtove. Zašto? Zato što imaju jednu prim primamljivu stand-alone unique selling point. Znači, porazikuju se drugi afilijet e, stranica po jednoj određenoj stvari. A to je da e, takvi sajtovi jako često daju lifetime proviziju. Šta to znači? Vi sada, ja vas sad nagovorim da vi kupite e, neki alat, ajmo reći Seolize, na primjer. Ja vama kažem, evo vam preporuka za Seolize, vi to kupite, ja dobijem jednokratnu proviziju. Dobijem neki 20-30 eura što ste vi kupili Seolize i to je to. Međutim, mnogo isplativije bi meni bilo da reklamiram nešto što ako vi plaćate mjesečnu pretplatu, ja dobivam mjesečnu, znači od toga nešto. Jako bitno, jel' tako? I u tom slučaju to se zove lifetime provizija, cijeloživotna provizija. E, to nude jako često ti nevaljali programi, kao što su kasina i pornjava. Oni nude, dakle, afilijet proviziju dugoročnu, cijeloživotnu, znači ako neko kocka, i uspješno gubi redovno pare, cijeli njegov život vi ćete dobivati proviziju. Ja lično sam odlučio da ne želim da dobivam takve pare, ne želim da neko prokocka svoju platu i da ja od toga još imam koristi, nego gledam da pomognem ljudima da nađu ono što traže i da tu kasiram dakle, proviziju. A ako može ta cijeloživotna lifetime provizija, odlično, ako ne može, nema veze. Zašto nema veze? Zato što putem seo stalno dolaze novi ljudi. Znači, za lijevo ruke gitare neće stalno isti ljudi dolaziti, nego oni koji su ljevoruki, ruki, traže, guglaju, kupe se lijevo ruku gitaru i Bog zna kad će oni opet kupovati ljevoruku ruku gitaru. A stalno imaju novi ljudi koji kupuju, tako da nije uopšte potrebno da ja svaki mjesec nešto od njih imam, ali e, lijepo je, da imam dakle SEO pozice koje dovlači redovno saobraćaj i jednako je dobro i tako dalje. S tim da moramo vidjeti koliko, zašto se dobija provizija. E, znači to vam je affiliate marketing ukratko. Dakle, danas ćemo govoriti kako putem SEO-a rad marketing za Amazon i za to za rad proviziju. To je dakle to. Prije nego što Uđemo to da razumijete da nije jednaka provizija za svaki proizvod na Amazonu. Sad ja moram googlati jer nisam imao kada pripraviti čas. Evo je. ovo je što se promijenilo, a ima garant negdje, kao što vidite, imaju kategorije gdje je to 3%, kod namirnica 1%, a imate recimo tehniku i tako dalje gdje je 12%, i tako dalje. Razlikuju se te provizije. Evo neko je linkovao ovamo jer je već pripremio. Bambus, Bambus, hvala Bambus. Evo Bambus nam je pripremio link. Evo link. Dakle imamo luksus, beauty i tako dalje. 10% muzika, ručno izrađene rad, stvari, video, 5% knjige, kuhinja, automobil, 4,5%. Amazon stvari 4%, igračke namještaj, kuća, bašta, igračke za djecu, slušalce i tako dalje, 3% i tako dalje i tako dalje. Sve ostale kategorije 4%. Znači ovdje možete na tom linku provjeriti kolike su te provizije. E sad, treba li se, treba li se sad nešto opteretiti s tim, Treba li se onaj pozabaviti s tim koliko šta ima provizije i tako dalje po mom mišljenju ne zašto znači vi ćete sada napraviti ovu stvar da li sad vi imate ovdje 2 3 ili 4% provizije to je apsolutno nebitno bitno je sljedeće da vi ocijenite da tu postoji seo potencijal da se vi ugnjezdite, da tu se postavite, da uradite stvar kako treba i zaista uspijete u tome. Kod afilijet marketinga, nažalost, nije dobro ako ne uspijemo u cilju, jer onda nemamo ništa nešto posebno tog sajta. Jel? Moramo dakle i kako se potruditi da uđemo u top 10. Šta se dešava? Vi sad prodajete određene stvari i vidjet ćete da, recimo, kroz određeno vrijeme imate nekih top 10 artikala koje prodajete onda ćete vi reći, ej, našao sam ja portal koji mi nudi 7%, pa ću otići kod njih. Jedan od takvih je, na nap, primjer, Commission, Commission Junction. Ja mislim da mi je ovdje jedno m viška, a možda i nije da probamo. cj.com je domena, Commission Junction, evo ga, cjaffiliate.com, oni imaju jako puno stvari, ali je jako teško upasti. Šta to znači? Ako imate tek neki sajt koji se vidi da je mlad, nezrel i tako dalje, jako teško će vas oni pustiti. Stoga, prvi korak za verifikaciju vaše ideje je svakako Amazon. Kasnije ćete vi ići dalje. Na kraju krajeva, ako ste jako uspješan afilijet, desit će se sljedeće vi ćete uspjeti da dogovorite, dakle, ogromne provizije, možda čak, evo, kod proizvoda govorimo, znači ne kod usluga, pa i do 15-25% kod koga? Direktno kod prodavača. Dakle, možete naći web shop, ako ste vi sad prodavali Sony Playstation, pa ste vidjeli da Commission Junction ima ekskluzivni ugovor sa njima i na kraju sa Sonyom vi dogovorite da dobijete posebne linkove i neke možda pogodnosti i posebnosti za one koji dođu preko vas. Dakle, to je neki proces. Prvo, zašto se uzima Amazon kao prvo? Kad neko ide kupovati na Amazon, dođe na vaš sajt, pročita neku vrstu strance, kasnije ćemo objasniti na koji način to najbolje funkcioniše. Dakle, pročitaće će na vašoj stranci, želi to kupiti, kada vidi kod vas kao na gig Tiku, evo da otvorim na Geek Tiku da vidite, da ne pričam e, na pamet. Dakle, na Geek Tiku. Evo uzet ću ovaj prvi članak ovdje što se nudi. Imamo monitor with webcam, bla bla bla. I ovdje imamo, vidite, link na Amazon. Jeli? Jako je bitno da unutar vaše stranice se vidi da to vodi na Amazon. Zašto je to toliko bitno? Zato što američki kupci, ja sad koncentrisano govorim, znači danas učimo kako rati affiliate marketing putem SEO-a za Amazon u Americi. Naravno, pitanje koje ćete vi postaviti je pa ima lišta na našem, a šta ćemo mi što ne znamo, engleski, tako dalje. Vi ćete vrlo jednostavno da naučite engleski, jer trenutno ne vrijedi gubiti svoje vrijeme na domaćem tržištu sa određenim stvarima, ukoliko niste baš neki specijalac pa dobranac. E, govorim općenito, bavite se onda ovim, a možete sve to platiti nekom. Neko, ovaj članak je plaćen da neko to napiše. Dakle, e, WordPress nisam ja instalirao sve, znači možeš plati drugim ljudima. Ne moraš uopšte znati ni tehniku, ni pisanje, samo moraš znati SEO i moraš znati odlučiti da li vrijedi ulaziti u tu nišu, u tu podindustriju, kako smo mi fino iznašli novi naziv, ili ne. I da se vratim na ovu temu. Dakle, jedan prosječan Amerikanac nema nikakvu prepreku u svojoj glavi da nešto kupi na Amazonu. Znači, ako, ukoliko vidi da link vodi na Amazon, on nema apsolutno nikakvu prepreku da tamo ne kupuje. I hvala vam što ste prelili ovu čašu. Ovu čašu ćemo morati očigledno da povećamo. Sutra će to biti krigla. <laughs> malo ćemo veću čašu staviti sa kriglom, tako dalje. E, dakle, Amazon, sa Amazona ne možete ništa pogriješiti. Ako ne funkcioniše, ako ste vi napravili stranicu koja je na Google u top 10 za to što ste željeli, imate link ka Amazonu i ljudi ne kupuju, znači problem nije ni u Amazonu, nego u vama ili možda u proizvodu. Eliminišete problem, da je to možda do Amazona. Ukoliko preskočite to i odete recimo na Commission Junction i koristite neki žlj web shop, postoji mogućnost da je do tog web shopa, da ljudi jednostavno uđu na taj web shop, uš, šta je ovo, nešto mi ovo nije baš pouzdano, da li je ovdje onaj, sigurno kupovati, ne znam ovo, ono, i onda se povuće. Dobar dio ljudi će vam odustati zato što taj web shop jednostavno im ne izgleda dovoljno povjerljivo. S Amazonom i eleminšete to. Dakle, u najmanju ruku na početak za testnu fazu nema ništa pametnije nego testirati to na Amazonu. Da isključite da su svi ostali faktori. Kada vam se osladi Amazon i kad saznate zapravo ostale stvari koje ću vam sada kazati ili objasniti, onda ćete vidjeti zašto Amazon ima blagu, blagu prednost koja na kraju kad sabereš sve te blage prednosti, ogromna prednost. Najveća prednost je upravo ova koja sam sada rekao, to jest povjerenje u Amazon kod kupaca. Nijedan drugi afilijet program neće postići to isto kod Amazona ste na sigurnoj strani. E, sada pitanje je, ovaj dio ću sad skloniti dole, znači razumijete da to ide step by step, ali mi pričamo sada kako uspostaviti taj biznis, trebamo da razumijemo i određene stvari. Ja ću vam pokazati najkraći put do toga. E, ovaj dio sklanjam i bavimo se sad samo ovim dijelom. Ovo je u slučaju, dakle, da se desi kupnja, kupovina, kupio. E, realizirala se kupovina. Dakle, neko je pročitao nešto na vašem sajtu, otišao na Amazon i odmah kupio. Vi odmah dobijate proviziju. Ima naravno, ako kupac vrati robu, vama se provizija opet uzima nazad. Dakle, i vi snosite posljedicu ukoliko je kupac nezadovoljan sa proizvodom. Stoga ne mojete reklamirati i raditi afilijet sajtove za sranje, nek samo za kvalitetne stvari. A vi ćete kasnije da je to veoma, veoma jednostavno kad shvatiš jednom kako to ide. E? To je pitanje ako je kupio, a šta ako nije kupio? Dakle, nije kupio. Šta će onda? Šta se onda dešava? On dobija u tom slučaju kuki. On dobija svakako kuki. On kad dođe s vašeg websitea, kad klikne na onaj link, on je već dobio kuki, kolačić. Kolačiće su magična stvorenja, vi znate, ukusni su, lijepi su, žene se vole baviti, a i muškaci da naprave odličan kuki. Mene najdraži s bijelom čokoladom i makadamijom, a kuki, dakle, u tehničkom smislu jeste mjesto gdje zapisujemo određene odnose s nečim i šta se dešava u tom odnosu. Dakle, u kukiju će pisati da je taj kupac došao posredstvom vas, na Amazon kliknući kliknuvši na određen proizvod. E, nekada se je čak razlikuje provizija u tome da li kupac kupi ono što je krenuo da kupi. Dakle, u ovom slučaju evo kao što je ovdje, reklamiram ovaj monitor, Apple, Apple ov monitor i odu oni sad na sajt i ne kupe Apple monitor nije ista često provizija da kupi ono za što je krenuo i za ono ako odluta i kupi nešto drugo. Međutim, male su razlike, samo da znate da nije ista provizija. Ali ovdje nije ošte bitno se baviti matematikom. Sukcesivno zadnjih nekoliko godina Amazon spušta, spušta, spušta proviziju na Amazonu i guess what, pogodite šta, meni stalno raste, raste i raste prihod putem Amazona. Dakle, to apsolutno nema nikakve veze ukoliko vi to dobro radite. Čak šta više, oni koji su to prije radili iz pomame te neke za provizijom, on će se sad kanti toga i vi ostajete uh, sami na tom svemu. Uh, da radite polje, je šire i otvorenije ukoliko ljudi uplaše se i odu iz tih razloga. Dakle, kuki, kukiju će pisati koji proizvod je klikao, kada je došao i tako dalje. Ukoliko, znači ovaj kuki koji dobijete na ovaj način, znači kupac, ovo ćemo morati sad razdvojiti da ne bi stvario, stvarao zbrku. Znači ovdje je kupio i to je to. Ako nije kupio, jeli, taj kupac, on dobiva kuki. Kupac dobija kuki kupac dobija kuki. I sad on ima čitavih 48 sati da kupi. Kupovina. Ukoliko kupi u ti 48 sati, vi dobivate, guess what, proviziju. Dakle, o tom se radi. Ako on kupi, dobijete proviziju, ako ne kupi, unutar 48 sati vi ne dobijete proviziju. E sad ima jedna bitna razlika. Ako je kupac, dakle, nije kupio, imamo ovdje Amazon, ovo ćemo sad nazvat produkt landing page. Znači, mi smo njega poslali na onaj montor. On nije kupio, dobro, ali imam i odlazi sa strance. Odlazi. Odlazi, znači sa strance. Bounce, -a, znači bounce rate skače. Odlazi sa strance, on dobiva kuki i ima 48 sati da kupi. Ukoliko kupi, dobivamo proviziju. Međutim, ako on ode na product landing page i njega stavi u korpu, ako njega stavi u korpu, taj proizvod, i onda odlazi. Onda odlazi. U tom slučaju odlazi. A u tom slučaju odlazi, dobiva dakle, kupac dobiva kuki, a dobiva skroz drugi kuki. Dakle, u ovom slučaju ide opet, znači kasnije kupovina ukoliko kupi, on ima koliko da kupi, zavisno od je partner programa u kojem se nalazimo. To je jako često 30 do 90 dana. U Amazonu je u prosjeku, ako se ne varam, pa ne pratim to jer me apsolutno ne interesuje, 45 dana. Znači, ogromna je razlika u tome da li smo mi nekoga, zašto mi sad ovako tijesno, vi ste me natjerali da povećam, evo ga. Dakle, ogromna je razlika u tome da li je nešto stavio u korpu ili ne. Jer na Amazon kad stavite nešto u korpi, to čeka u korpi nekoliko dana prije nego što se automatski izbriše. A to zna nekad biti godinama da stoji. Znači ja neki sam imao stvari koje su mi stajale godinama u korpi, samo kad idem na check out preskočim ih, ali jednog dana sam mislio ih ipak kupiti. Velika je dakle stvar da na ne, neki određen način osiguramo da korisnik to stavi makar u korpu. E, sada, neko će reći, naravno, idemo nazad na psihologiju, idemo nazad na copywriting, idemo na našem sajtu ovdje, koji gori, moramo ga crveno staviti, on gori, e, na njemu ubijet korisnika da kad uđe, da makar stavi u korpu. E, odmah da vam kažem, to vam neće krenuti za rukom. Dakle, to nije način da se zarađuje. Vi ne trebate to uopšte spominjati, ni da se radi u Amazonu, ni da imaju tu kakvi kuki, ništa. On treba da to bude prirodan proces. Znači, on ima neki problem, on je u potražnji za rješenjem, mi njemu ponudimo rješenje i on to kupi, bez da mi njega smaramo tim detaljima. E sad, kako da se mi osiguramo da, ako je neko stavio u korpu, pa ga neko prekinuo, nazvao na telefon, ili je morao iznijet smeće, ili beba galami, ili šta ja znam, nekog razloga je odustao od korpe, ustao je sa kompjutera i želi to kasnije uraditi. Ne uradi baš tad, nego za sedam dana i nama propade provizija. Kako da mi osiguramo da to završi u korpi? To je moguće tehnički riješiti. Znači, postoji tehničko rješenje da to uradimo. E, to tehničko rješenje je ujedno i rješenje za najveći SEO problem u afilijet marketingu. Naime, ukoliko vi imate sajt, kao što je recimo ovaj moj GeekTik, i kad bi svaki moj članak koji ovdje vidite, kad bi svaki članak sadržavao afilijet link, to bi iz Google perspektive bio afilijet projekat. I zbog toga oni bi njega malo slabije rangirali u određenim nišama, a u određenim nišama, drugi, draga, drugačijim nišama, ne bi ga nikako rangirali. Dakle, imamo posljedicu s toga što smo prepoznatljivi sa strane da smo afilijet projekata. E, sad postoji tehnički nekoliko mogućnosti. Vi možete napraviti standardni WordPress ili bilo koji drugi blog i ove ovdje linkove zamaskirati. Šta znači zamaskirati? Ne koristite ovaj standardni, e, standardni box Amazonov, nego koristite dakle e, svoje dugme koje recimo vodi na bitli pa onda bitlija na Amazon. Pa vi mislite da Google ne može skužiti tu strašnu redirekciju koju ste vi tu napravili. Naravno da može. Google će vidjeti da se tu radi o bitliji linku koje vodi na Amazon i na kraju ćete opet biti affiliate link. Google prestaje da broji redirekcije nakon pet redirekcija, u nekim slučajevima nakon tri redirekcije. Znači, ukoliko želite da tehnički sakrijete da ste affiliate site, morate uraditi pet redirekcija. Mogu vam reći da zato treba i platiti određene novce, kupiti neke redirection toolove da bi zbunuli Google da on ne bi to skontao. Međutim, kad vi postavite na vašem sajtu stotine linkova koji imaju Dakle, toliko redirekcija, opet će vas Google degradirati. Pa pobogu šta onda da radim, šta da rodim. Fino, dakle, malo se parodiram na, na, na srednjobosanski seljački naglesak. Mislim, ne da je srednjobosanski seljački, nego u srednjoj Bosni imaju na uh, u ruralnim područjima običaj da umjesto A kažu O, pa onaj, ja volim da se zezam na tu temu, nemojte me uzeti za zlo. Dakle, da sad za one koji nikada nisu čuli kako to radi, e, ja ću vam ukratko pojasniti kako doći do toga. Dakle, samo da se logiram ovdje, pa ćete vidjeti kako je to jednostavno. Vi naravno ne vidite gdje ja se ja logiram, niti trebate da vidite. Dakle, vi se možete, ja ću sada otvoriti kognito prozor da vam pokažem. Vi možete se registrovati na ovaj link affiliate-program.amazon.com Evo ja ću vama da podijelim taj link sa vama. Evo ga na Twitch chatu i sad se pojavlja i na pravom chatu unutar videa. Vi sada možete za bilo koji proizvod na Amazonu. Evo ja ću namjerno kliknuti baš na ovaj da ne tražim. Pojavit će vam se gore ovaj bar kad se registrujete. Amazon nije nešto baš posebno pretjerano, onaj, e, rigorozan po pitanju toga da li će vas pustiti ili ne. Zato se nemojte mnogo brinuti. Registrujte se i dobit ćete onda ovdje gore link. Vidite. Mo ovaj bar i kliknete želite ovaj link, tekst plus image. Evo meni je GeekTik izabran, druge neću vam pokazivati. I samo kopirate ovaj kod ovdje unutar WordPressa i riješili ste. Pojavljuje se upravo ovakav box. Znači ne može jednostavnije, ne treba vam nikakav plugin, ništa. U mjestu na koje želite postaviti link, kopirate samo ovaj tekst i sve je već pripremljeno. Vama idu provizije, sve je sređeno. Dakle, pišete taj tekst i tako dalje. E, kaže vam, to nosi težinu tu da ne može vaš čitav sajt biti Affiliate site. Možete pokušati, ali jako često ćete se opržiti. Prije svega ako baš puno linku ostavite. Znaš, ovaj sad članak ima 3-4 linka, ja mislim, 3-4 linka i to je kao ok. Drugi članci, mnogi nemaju, recimo evo ućemo u ovaj članak, on nema nikakav link. A ima ovaj, ops, pogrešan otvorio. Da vidim ima li ovaj. Dosta članaka nema link. Nema, evo ovaj nema link. Ima evo ovdje. <laughs> Odlično kad uživo predstavlja što bude super. Čeka da nađemo onda um, evo ovaj članak, ovdje ima članak. Evo, članak koji nikakve veze nema sa filijetom, predstavlja se novo auto i tako dalje. Drugi članak također, znači mora biti izmišljenog sadržaja gdje koji autorski nije iskopiran od nekle drugo i tako dalje, da bismo dali dojam da nismo samo afilijecaj. Međutim, ima nešto još bolje. Šta bi kupac volio? Kupac bi volio, ukoliko u top 10 znađe sad te e, gitare za ljevoruke, jel, da dođe u šop u kojem su samo gitare za ljevoruke i da on izbira dakle te proizvode, jel. Ono što ja praktikujem jeste da napišem e, review, da u, test nečega i kažem evo dakle najbolji tableti u 2017. Jeli, koje smo tablete testirali, koja je razlika između i readera i ovih i onda u svakom tabletu o, dobre i loše strane. Jeli, evo i ovdje vidite nema linka iako je o tabletima i tako dalje, nema linkova. I dakle fora je u tome da iskreno napišemo uh, review. U, to rade mnogi, pa to više nije dovoljno. Potrebno je da imate slike kako koristite taj uređaj ili još bolje da napravite <coughs> prostite, kratki YouTube klip u kojem taj proizvod uh, pokazujete i tako dalje. Bitno je dakle neku vrstu video sadržaja ponuditi da vam neko zaista vjeruje da ste vi to testirali. Ili tako dobro napisati članak, jeli, da on vidi da je iz tog vašeg ličnog iskustva. Pa tako u mnogim nekim člancima koje sam ja pisao, piše da u meta descriptionu čak e, ja sam napisao ovaj članak jer sam ja tražio rješenje i nisam našao pa da vama olakšam. I zaista je tako, znači nisam napisao za recimo članak za koji je vrlo jednostavno naći rješenje, kao ja sam se napatio dok sam našao i tako dalje. Hvala baklavicu. a ne, Bosnevi je pustio baklavicu. A ne znam je, ba a baklavica postavila pitanje. Ba, dobar, dobar. Dobar si, Amir, dobro si upratio. Čekuje samo da baklavca postavi pitanje. Malo se zezamo YouTube, šta vam mogu, vi ne možete to upratiti, ali nama je zabavno. Dakle, jako je bitno pristupiti tome iskreno. Ne fejkat, dakle, te reviewe ukoliko zaista nije. Nekada davno, evo u 2017. moglo se to još fejkati, kao testirali smo mi 50 soundbarova, od tih se najbolji pokazali ti i ti ti članci su pomagali zato što smo pročitali stvarne testove pa sublimirali. Ja vama preporučujem da uradite sljedeće ukoliko uzmete neku temu, da nađete zaista YouTube video se koji se bave s tim, koji su zaista uradili review, ubacite taj video u vaš članak i napišete dole ispod rezime. Iako je možda tuđi video, bitan je kredibilitet da je to stvarno neko provjerio, da je to neko stvarno odradio, da dobije čitav e, utisak da te stvari zaista su urađene, da su one stvarne i tako dalje. E, eh, još ću par stvari reći o timstva, o tome, pa ćemo onda e, na pauzicu, pa ću vam poslije pauzice pokazati jeli šta je idealno rješenje, kako bi to trebalo idealno, kao što rekoh. Ako tražiš određenu temu kao ljevoruke gitare, najdraže bi korisniku bilo da nađe šop ljevoruke gitara, da u tom shopu nešto kupi i tako dalje. Upravo ćemo to uraditi nakon pauze, a da sada vam pojasnim dakle ovaj pristup tom tu. Znači, jako je bitno da na osnovu titla i meta descriptiona za određenu ključnu riječ da pojasnimo kupcima da smo mi nešto tu radili, testirali i koliko smo testirali i šta smo testirali i da kažemo da su to stvarni, mi smo stvarno, pa napiše mi smo stvarno testirali 27 uređaja, niste 30 ili 50 ili 100, neki neravan broj, mi smo testirali, evo. Keyword je uvijek nešto najbolje, nešto najjeftinije nešto, alternativa, evo vidite ovdje, Raspberry Pi alternativa, ili neka specifičnost, kao ovdje 144 Hz monitor i tako. Ovo možete raditi, ovo je sad samo sajt za tehniku, ovo možete raditi za sve živo, znači za šta god se prodaje na Amazonu. Od u, igle do lokomotive, kako se kaže, sve što Amazon nudi, za sve to možete uraditi. Provjerite naravno na SEMrushu da li ima pretraga za to, proverite kakva je konkurencija. Možete neke ideje koje imate upisati u chat, pa ću ja nakon pauze uzeti neki keyword pa ćemo provjeriti da li se isplati za to raditi afilijet ili ne. Da vam pokažem neke faktore po kojima ja to gledam. Pa napišite par keyworda na chat koji vi mislite, nemojte sad svi listu po 20, nek svak jedan za koji misli da možda tu ima nekog potencijala. A sami provjerite ima li search volume, nemojte da se sramotite da ukcam da je search volume nula. Mora biti naravno search volume. E, znači ovdje kao najbolje kamere bez ogledala, jel? To su one koji imaju direktne CMOS senzora i tako da, da vas ne tušim. Uglavnom moraš reći, mi smo testirali sedam najboljih mirrorless kamera jako intenzivno, u različitim uslovima i snimili smo video se, na primjer, to napišete da dobije dojam, utisak, onaj koji na Google, kad googla best mirrorless cameras, dobije utisak da vi zaista ste tu nešto testirali, da to nije neki fake eraj, i taj utisak morate održavati tokom članka. Morate biti koncizni i većinom vam savjetujem da imate table of contents. Znači, tablicu sadržaja kao što imamo u wiki člancima ovdje, jer ljudi neće, neće da čitaju. Šta sam ja sad uradio, koju sam našao jednu e, divnu stvar, sad ću vam pokazati opet na onim monitorima. Samo da se otvori. Evo, e, ljudi, ja često uzmem znači, neki keyword, što veći long tail to bolje. Znači, nešto sa nečim, nešto bez nečega, nešto sa nekim tehničkim stvarima ili alternativa i tako dalje. Znači evo, best tablets for reading. Nije best tablets, nego best tablets for reading. Noise cancelling headphones, nije samo noise cancelling headphones, nego with microphone. Uvijek neki dodatak, jel? E, dakle, malo duži keyword je bolje i variacije na tu temu. Znači, ovo mi je H1, a H2 su mi variacije na temu, kao best monitor with webcam, best buy monitor with webcam, best seller i cheapest. Znači te četiri stvari, cheapest, best buy, best seller i best. Kao prefiks na ovo. Znači jako dobro funkcionišu te stvari i na kraju jako bitna tabela ova da dobiju pregled i ovdje sad ružno urađeno jer nemaju ovdje dugmad, ovdje treba biti dugmad da ide na Amazon. I naravno, zaključak. Šta, kako, gdje ovdje ukratko kažete ovaj najbolji zato što, ovaj najprodavaniji zato što, ovaj e, ima najbolji odnos cijene i kvalitete zato što i ovaj vam je najjeftiniji kraj. Znači u četiri rečenice, objasniš kraj i ovdje šta ne valja, ne valja, nema tabelce sadržaja. Zašto? Mnogi će doći na ovaj članak i kažu hoću najbolji, hoću najjeftiniji. Ne, nisam budala, niću najeftiniji, niću najbolji, nego hoću onaj koji ima najbolji odnos cijenu i kvaliteta. To su mentalni sklopovi ljudi koje sam ja podijelio na četiri skupine. Jako često idu samo do tog dijela koji im kaže ili kaže daj mi zaključak, hoću da znam zaključak, šta si ti zaključio, da vidim znaš ti to. Dakle, to su bitne stvari, te stvari, te četiri stvari imat za svaki keyword ukoliko se naravno radi o nekom proizvodu na koji možemo to aplicirati. evo To može biti najbolji knjigovodstveni softver, najprodavaniji knjigovodstveni softver, najjeftiniji knjigovodstveni softver i knjigovodstveni softver sa najboljim odnosom cijeno i kvalitete. Znači, ne mora biti uopšte ni proizvod, ne mora biti ni Amazon, to se sve isto može aplicirati na to. Dakle, nudit, vrijednost koju vi nudite jeste da ste se vi informisali, vi ste uradio posao koji treba raditi e, korisnik i vi njemu to što ste potrošili sate sublimirate u jednu, dakle, u jedan članak kojim on ima pregled i na kraju krajeva ako svedemo na maks maksimuma, na jednu tabelu u kojoj on vidi, ok, meni treba VGA, treba da ima spikere i volio bi boga mi da je, ima USB hub. Ok, ja moram kupiti ovog Asusa, ja ću to kupiti. Znači da možeš mu olakšati te stvari. E, žene će se sada možda čuditi e, jer pristup Kupovini određenoj stvari, većinom muškarci rade ovako, a žene potpuno drugačije. Dakle, kod beauty proizvoda i kod ženskih proizvoda puno je bitniji, dakle, taj vaš, vaš subjektivni utisak. Dakle, muškarci i muški proizvodi, tako da je nazovem, gled, idu sa u ugla deti ti meni tabelicu poređenja da ja objektivno sagledam i vidim prema svom budžetu gdje sam. To je muško razmišljanje. Žensko razmišljanje jeste e, ja želim taj proizvod zato što ima fičer koji se meni sviđa, a hvala tebi što si mi otkrila taj fičer. Znači, nešto skru. znači, to je naravno gruba, gruba podjela, a morate biti svjesni da morate ući u psihologiju tih proizvoda koji prodajete. Nekad možete i reći, slušajte, ja sam testirao sve to, ali sve to sranje, samo ovo valja, evo vam link do toga. I onda naravno izganjaš, izganjaš još i neki popus za to i tako dalje. Dakle, morate se udubiti. Za, zašto e, 98% po mojoj procjeni afilijet projekata propadne ili se ugasi ili nisu uspješni? Zato što ljudi ne razmišljaju u ovom psihološkom aspektu, ne razmišljaju, ja ću tu neki pljunut sajt, platit ću nekom neki bezvezni tekst, polepim linkove, izguram SEO, kupim linkova, ja sam king. Nećeš uspjeti. Jako je bitno. Tan, tančine da usavršimo na tom sajtu. Što je sad, znači, kao poenta svega ovoga što vam sada govorim, jeste sljedeća. Koliko pitanje, koliki taj članak treba da bude, jel? To je glavno pitanje. Članak treba biti toliko dug da ubijedi kupca da kupi određenu stvar koju ti želiš da ga ubijediš i da on to učini sa zadovoljstvom i da je on siguran da je to pravilan izbor. Toliko dug mora biti članak. Dakle, zadatak affiliate landing page za određen proizvod je sljedeći. Dakle, da kupac kada dođe, ubijedili smo ga title meta descriptionom na naš sajt, kao i za sve ostalo što smo radili, nema nikakav razlog da ode nazad na Google, nema nikakav razlog da googla nešto drugo i nema nikakav razlog da bilo gdje drugo ide. Taj, znači, flow čitanja, od početka do kraja članka, treba korisniku da prati njegov tok misli. Dakle, on želi kupiti koji je najbolji mountain bike. Onda mu ti na početku članka kažeš, slušaj, možda tebi ne treba najbolji mountain bike, možda možeš uštedjeti pare zato što, daj ti reci nama koje su tvoje potrebe. A ukoliko više voziš uz brdo, koristi ovo. Ako ideš često na asfaltu, voziš se na poslu, možda je ovo bolji izbor i tako dalje. Moraš mu taj tok misli, flow koji on ima u glavi, kad odlučuje šta da kupi, moraš pratiti, moraš se uživiti u tu ulogu, a ne možeš tek tako, znači što ja zovem, pljunut neki tekst i nadat se nekoj dobrobiti. Ne može. E, Gig nije dobar primjer kako se to treba raditi, da ne bi neko kasnije rekao vidi Nedima državo predavanja, vidi njemu članaka. Ovo su bili članci ko što ste vi vježbali SEO Audite, tako su u Coworking space koji smo mi imali u Travniku, jedna generacija vježbala affiliate marketing na stranci GeekTik, gdje su pisali članke na svom nivou znanja engleskog jezika, na svom nivou znanja razumijevanja filijeta i tako dalje. Nije Nedim ovo sjedio, Nedim ne piše ovako engleski jezik. Ima ovdje ljudi koji bolje pišu od mene engleski jezik i ima oni koji to rade mnogo lošije. Tako da nemojte gledati te refleksije i nemojte kao što uvijek imaju ona jedan, dva šupka što traže dakle, greške Nedimove. E, Nedimova to nije uopšte, dakle, nije Nedimov projekat, ovo je bila vježbalica koja je na kraju ispala u par članaka, odlična vježbalica i to nam je drago. Jel? Dakle, da znate o čemu se radi. Ja vam govorim kako treba, kako kažu ono, uh, uh, radi šta kažu hođe i popovi, a ne, uh, nemoj raditi ono što oni rade, jel? Tako narod kaže. Tako isto u ovom slučaju. Ja vam dajem primjer da vidite kako to izgleda. Nažalost, u, u većini slučajeva GeekTik je uh, puno bolji od onoga što možete naći na internetu, uh, ali ne mogu reći da je to odrađeno odlično kada to nije odrađeno odlično. Uh, ima nekoliko zanimljivih stvari koje možete tu dakle raditi. Možete raditi i afilijet za e-bookove. Imate uh, platformu koja se zove Clickbank. Clickbank. Ja mislim da je tačka koma, da ne lupam. Clickbank je e, najveća posrednička platforma za digitalne proizvode. E, evo oni kažu i affiliate marketplace i tako dalje, a uglavnom se tu svodi na e-bookove, kurseve i tako dalje. Imate tu par odličnih e-bookova koje možete prodavati. E, naravno, provizija kod digitalnih proizvoda je mnogo veća nego kod fizičkih proizvoda i Clickbank nema neke posebne uslove i tako dalje. Clickbank naravno samo za USA, sve što danas pričam, Johnny, sve je za USA. Ne pričam uopšte da treba raditi na bilo kojem drugom jeziku ili na bilo kojem drugom tržištu, osim Americi, affiliate marketing, na ovaj način na koji danas to objašnjavamo. Dakle, moramo distinkciju praviti između toga i uvijek zapamtiti šta sam rekao na početku predavanja. Ima mnogo i načina, ali vam kažem dakle, da imate, možete i e-bookove prodavati. Jedan od najprodavanijih e bukova u segmentu seksa i erotike je od domaćeg autora. Sljedeći put ću vam možda otkriti ko je to. A naziv te knjige možete potražiti na Clickbanku jeste How to give a perfect blowjob. Takve stvari vam namjerno navodim pošto to nije pornjava to je edukacijno karaktera rješava ogroman problem mnogim ljudima koji imaju mentalnu poteškoću da shvate kako to ispravno raditi vama to može biti smiješno njima to nije nimalo smiješno jer su tako odrasli ne znaju kako prići toj temi i takva treba biti knjiga koja rješava njihov psihološki problem vi s takvim knjigama pomažete ljudima e, da dođu do rješenja i takve stvari isto mogu da pomognu Jeli, znači, vašoj mašti nema kraja čime se vi možete baviti. li nema kraja toj mašti. Sve je moguće. A za početak preporučujem samo da vježbate na Amazonu, da vježbate s Amazon na ovaj model sa onim tehničkim stvarima koje ću vam pokazati nakon pauze. Sada idemo na pauzu. Vi meni pište tamo kivorde na čat da vidimo koji ćemo pregledati nakon pauze i onda ću vam pokazati skoro pa savršeno tehničko rješenje koje će vas spasiti mnogih stvari po pitanju Amazon afilijeta u Americi. Idemo na pauzicu pa se čujemo. Ćao, čao. Eto nas nazad. Idemo e, dalje idemo dalje. Vidio sam nekoliko interesantnih predloga, pa sam, dok čekam da vi obavite u WC-u što imate, da uh, odradim ovo. Neko je uh, uradio neki pink laptop, best pink, la best pink laptop, to nisam googlao, da vidim sad samo u ovom dijelu, best pink laptop, da ne zaboravim nešto bitno objasniti. Best pink laptop vidite da ima jako malo pretraga, ali vidite, best buy pink laptop ima 110. Ja ću se vrati sad na ovo, znači ukucate ovakvu neku ključnu riječ kao pink laptop, vidite da ima pretraga i sad naravno tražite neki long tail. Jer za pink laptop vrlo vjerojatno nećete moći doći u top 10, dakle na osnovu čega ja odaberem keyword za to. To je uglavnom između 480 i 1200. Search volume, Radim afilijet projekte. Za više jako teško se progurati. Samo odokativno govorim, ne kažem da nema primjer da se može. Jako teško je se ugurati. A ist, u, u tom dijelu, onaj, pogotovo ako je što duži long tail, to je mnogo, mnogo lakši. Ovdje sad vidimo da imamo apple laptop, hp laptop, dell laptop, razer laptop, da imamo Pink Gaming laptop to zvuči dobro. Pink gaming laptop, znači to je neka gamerca koja će pink ili neko mušku koje voli pink boju i to postoji. Imamo pink laptop bag torba, jeli? I pink laptop wallpaper. B -b pink laptop backpack, evo može još to proći. Imamo i case i tako dalje. Sad je pitanje, neko će se pitati, vidite ovo isto, pink gaming laptop i pink laptop bag. Kad uradimo analizu konkurencije, vrlo vjerojatno ćemo ustanoviti da je konkurencija za Pink gaming laptop veća, teža i tako dalje. Međutim, i onda ćemo doći na logično uh, rješenje, ma hajdemo u kanceti laptopa, hajdemo mi rad torbe za laptope. E, sad razlika je sljedeća, matematička, ako nikad ne smijete zaboraviti. Jedna torba košta 100 dolara, jedan laptop košta 1000 dolara vi ćete dobiti 5% od laptopa i možda 7% od torbe. Šta se više isplati? Pa naravno, laptope prodavati ukoliko možemo zagarantovati istu količinu. Savjetujem vam svakako da ne prodajete proizvode ispod 100 dolara, da ne radite affiliate marketing za proizvode ispod 100 dolara. To se jednostavno ne osladi. Ne osladi se jer dok ti skupiš po 3% od 30 dolara Znaš ti koliko moraš stvari prodat da bi se teb to osladilo, da bi ti dobio neki, neki džavo od toga. E, dakle, jako je bitno da radimo to rezonovanje, da znamo da ne isplati se ti stvari raditi. Neki su, recimo, kad smo išli na taj Toml, jedan momak je uspješno prodavao kosilice. Da, Kosilica je napravio review Kosilica, je pravo dobro ga išlo. I on je sad oko 2000 dolara, dolara mjesečno imao provizije od toga. Ja to do sad nisam spomenuo šta možete očekivati. E, očekivanja su razna. Ako dobro uradite analizu i dobro ustanovite da se možete tu ugnjezditi i u tome uspijete, e, mogu biti e, poprilično velike cifre. Poprilično velike cifre po recimo re, uspješno, ako je neki proizvod došao u top 3, recimo oni best monitor i tako dalje što sam malo prije pokazivao, to ako dođe u top 3, to je neki 500 dolara mjesečno. Znači jedno 500 dolara mjesečno. Znači ako svaki mjesec napravimo četiri uspješna članka, što jedan afilijet sebi može zacrtati svake sedmice jedan afilijet članak, e, može znači mjesečno da napravi četiri članka po 500 dolara koje ćemo dugoročno donositi 2000 dolara svaki mjesec bez da išta radi. Samo morate se dobro poznavati da možete dobro ocijeniti da li se u to ulazi. Prva od tih ocijena jeste da idemo znači od 480 do 1000 search volume, iznad ispod ne bih išao. To je prva konstanta, druga je da nećemo prodavati stvari koje su jeftine. Dakle, u ovom slučaju idemo sa Pink Gaming Laptop. To i evo kliknemo na keyword i da vidimo šta nam ima na to reći <coughs> Semreš Semrush nam kaže sljedeći. Po njihovoj procjeni ovo je veoma teško. Competition je na maksimum jedinica. E, Cost per click unutar AdWordsa je dolar i 14. To već u suštini kazuje ili dokazuje da tu ipak vrte se neke pare, neke ozbiljne pare. Sve preko dolara je već ono kao treba dobro razmisliti da li želiš platiti taj klik. Vidimo da trend raste pred kraj godine. Naravno, za Božić mnogi dođu na ideju, da svojoj dragoj kupe pink laptop, iako ona voli ljubičasti, ljubičastu boju. Ali nema veze, Božić je, žensko je, ide pink, jel? A treba joj laptop, pa kupiš joj pink laptop, još voli igrati igrica, to je to. E, ne kažem da je loša ideja, trend pokazuje da to, da srč volim raste. Znači, idealan, idealno vrijeme za pokretanje takvog jednog članka jeste upravo početak godine. Na početku godine, da se etabliraš, da baš za Božić budeš u top 3. Znači i te stvari gledajte. Ako je nešto sezonske prirode, ovo nije baš sezonske prirode. Ima konstantan neki search volume od 590, recimo sad u maju. Maj je evo ovdje, znači prije je imao manje, a kasnije čeka nas više. Dakle, moramo pripast da tokom cijele godine imamo otprilike sličan Problem kod ovih kosilica što je ovaj momak radio jeste što su one sezonske i on je imao 2-3 mjeseca po 2000 dolara i onda ništa. Jer ko će po snijegu kosilicu? Jel' tako? Dakle, moramo malo obrati pažnju na sezonski, nesezonski, na trendove itd. i tako dalje. I ovdje vidimo da ima Google Shopping plaćeni rezultata 9, to se skraćeno zove PLA, Product Listing Ad, i običnih oglasa nema nikako. Od SRP Featuresa imamo, znači, reviewse, skoro svi imaju strelce, dakle, zvijezdice. Dakle, naš sajt mora šta imati zvjezdice tako je. Sajt linkove moramo imati, imat ćemo ako stavimo table of contents. Slike, slike imat ćemo naravno, potrudit se da imamo i sliku tog proizvoda, autorsku sliku koju smo mi napravili ili neko drugi na raznim grupama, forumima i tako dalje možete naći neindeksirane slike od strane Google i uzeti uz naravno pravo korištenja. Imamo video, jasno je da na ovu temu mora biti video, kao što sam vam rekao, žele da se ubijede da vide, da neko to na video testira i tako dalje. I naravno imamo shopping ads, e, znači ovo je zatrpano do bola. Ovaj keyword ja ne bih radio. Zato što ima svega malo Previše. Previše, Ja. jel? Uzmemo m, koji je bio ono drugi prijedlog. E, evo uzet ćemo, peđin. Peđa je poslao tabelu, hvala Peđa na tome. On je radio, dakle, blog title The Best Fast Rolling 700C Gravel Tires for Road Bikes. Vjerovatno ovo gravel bike tires je zapravo njegova ključna riječ. Ajde da vidimo šta nas ona, kako nas ona upućuje u taj svijet. Uh, vidimo kako on rade detaljno istraživanje, znači šta će mu biti H, dvice, koje teme treba da uh, spomeni, koje postoje dimenzije i tako dalje. Sva šta nešto uradio, vidi da mora spomenuti površinu na kojoj se kreću, koja su pitanja. Znači prepremio se odlično za ovaj članak i vidimo i ovdje po CPC-u koji je izvadio da je manji i da možda ovdje ima neke fajde. Evo, kliknut ćemo iako 1300 više od 1000 da vidimo šta ovdje imamo. Imamo trend godišnje ide, nemamo reklama, pazite ovo, ne postoje reklame i imamo SERP features, site linkove koje mi možemo imati, e, ljudi šta pitaju, znači ovo je neko pitanje unutar google i imamo video karuselo. Odlično, znači ovo je već e, u sferu ide ka boljem. E sad, ne znam da li ste primijetili, ali ću vam ja ono što vam je sada vama trebalo već da ono, zvoni u glavi, jeste da afilijet se ne radi u segmentu transakcionalnih kverija, nego u domenu informativnih kverija. Tu počinje i završava affiliate marketing. Affiliate marketing radi, za ključnu riječ, kao što je PlayStation 4 kontroler ili joystick ili kabel je glupost zato što tu imate more reklama autorativnih sajtova i tako dalje Drugačije je pitano uh, what kind of PlayStation controller alternatives exist koji je alternative nasprema standardno uh, PlayStation joysticka ili kontrolera postoji. Znači, što je pitanje bliže, što je query bliže pitanju i što ste sigurniji da je informativni query, to je bolje da radite afilijet. Zašto? Znači, da je neko u ranoj fazi odlučivanja šta treba da kupi. Znači, peđino, najbolje bi bilo da se bavi nekim pitanjem, evo da vidimo koje ovdje ima pitanja, mogu li ja staviti gravel tires on my road bike i tako dalje. Pazite sad, best gravel bike tires, best gravel, evo ima best gravel tires. Ovo je već pitanje. U njegovom slučaju je čak gravel bike tires pitanje. Jer Google odgovara i vidi da je to informativni query i daje taj razlog. Ja bih se osigurao i uradio članak za Best Gravel Tires ili Best traj, Tires for Gravel Roads, evo ovo isto došlo, samo malo srću volijom, išao bih što više na pitanje jer osiguravamo da je namjera onoga koji traži da se informiše. Ukoliko je njemu namjera da se informiše, naše je da mu dadnemo znanje, da mu ne damo da ide istog sa tog sajta, da mu rješavamo sva pitanja koje su njegove glavi dešavaju i dadnemo mu odličan savjet šta bi on trebao kupiti. Znači, pored toga što treba to, ove uslove koje smo već nabrojali, treba ispunjavati, trebao bi da bude informativni kveri. I u najmanju ruku bi se trebalo kaniti dakle, onoga gdje ima puno oglasa. Dakle, kad nam Semraš izbaci nula ovde, to je već obećavajuće. Tu bi trebalo da se pozabavimo i tako dalje. Ukoliko možemo, evo, grelo tires for road bike. Ja bi radije ovo radio, nego nešto drugo. Da vidimo sad, vidite i ovde, nula, ima manje snippeta, ima featured snippet, ima video snippet. Ja bi radije ovo radio i osiguro tu poziciju, vidimo je da je difficulty još manji, E, da budemo bliže tome. Znači, što bliže informativnom kveriju u kojem dajemo, dakle, to značenje. E sad, e, šta se dešava? Neko traži prvo e, ljevoruku gitaru. Vratimo se na našu ljevoruku gitaru. E, neko traži prvo da li postoje ljevoruke gitare. Koje postoje ljevoruke gitare? I onda koje su najbolje, koje su najjeftinije i tako dalje. Dakle, nama se to nudi kao kategorija u shopu, Znači, ljevoruke gitare.com, lefthandedguitars.com, kategorija best ili awarded, nagrađene, left handed guitars ili samo guitars, pa onda jeftine, najbolje, popularne i tako dalje. Napravimo i po bojama crne, ljevoruke gitare, plave, vake metal gitare, rock gitare, onaj, E, Simfonijski, šta ja znam kakve imaju gitare Znači e, I ovom obliku, znači ovdje Kako on to kaže Gravel tires for road bike Napraviti neki Onaj, e, shop Gdje imaju ti gravel tires Sad po ovim dimenzijama i tako dalje To bi bilo najbolje Znači da nam početna Taj naš inform, informativni tekst Koji rješava sve te dileme I da na, nakon početne Slijedi web shop u kojem se nalazi sve to i gdje mi možemo fino iz teksta linkati kao best uh, left-handed gitar i tako dalje sve nadalje. Dakle to bi bilo optimalno. Optimalno bilo je imamo mi sopstveni shop, da imamo informacijski članak koji sve rješava pitanja i šalje korisnika dalje. E sad Naravno, kao što smo naučili, ako ga šaljemo na Amazon, gubimo na kukiju, jel tako? Trebamo dakle napraviti web shop koji radi šta? Šta bi bilo ono kad sam ja sjedio prije 15 godina, možda i više, šta bi želio? Želio bi da imam shop kojem sve možeš fino staviti u korpu. Kada staviš u korpu, pricneš plati da te to odvede na Amazon, i to u Amazon korpu i da samo trebaš da platiš na Amazonu. Da to ne bilo sjajno. Dvije prednosti. Korisnik će sigurno ili sigurnije kupiti, povjerenje je veće na Amazonu, znači veći conversion rate da će to kupiti. Druga stvar, ako ne kupi, ja imam onaj cookie od mnogo više dana nego samo 48 sati i osiguravam sebi maksimalnu dobit istog svega. Dakle, to je Magično rješenje. O tom sam maštao i prije nekoliko godina se pojavili ljudi koji su to napravili. Sada ću vam ja postaviti link u čat da možete da iskoristite taj link jer dobit ćete 10% popusta sa sad ću vam reći kako glasi onaj kupon kod. Dakle, stranica je sljedeća affiliate team. .io i onda slash r slash 86 i dobit ćete dakle mogućnost da šta je sad se desilo, nešto mi je zablokirao internet, evo ga radi. Dakle, to je WordPress tema koja upravo, koja upravo radi ono što sam ja rekao i kada budete kupovali tu temu, naravno ovo ima na engleskom, da se vratim, dakle na engleski ću prešaltati, imate kupon ko od večernja skola, Znači, bez Š, večernja škola, e, i dobit ćete 10% popusta ukoliko iskoristite. Za jednu stranicu je 79 eura, znači, vaš će izaći da zaokružimo 70. Da vidim, imalo li ovdje mjesto da se ukuca kupon kod, ima, evo ga, ukucate večernja škola, skola, jeli i evo ga, 10% popusta. Ovdje, naravno, opet možete prebaciti na engleski ili na njemački i tako dalje, Znaćete se vi već u korpu. Da se vratimo na ovo da vam pokažem primjer toga svega, da to prebacim na engleski. Primjer toga svega, evo imamo i Client Demos, a imamo i demonstracije unutar ovdje. Ova je meni najdraža jer pokazuje ovaj prvi demo, najviše po meni pokazuje šta ova može. Tema. Šta se ovo desilo? Demo 01, ja mislim pravi URL. Ne paze ovi malo puno na engleski, nemojte im zamjert. E, mislim, na engleski sajt njihov na, na, na WordPressu paze. I vidite šta, dobijete shop e, kako želite. Znači, prije svega možete napisati članak u kojem imate filtere, top liste, možete porediti proizvode. Ja ću to sam malo preletiti. Imate na kraju najbitniju ovu tabelu, interaktivnu i responsivnu. Nadam se, nisam dugo vremena to provjeravao d, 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 naravno. Evo je, samo okrene tabelu na upako. Dobro, to je ok. Snaće e, znači se korisnici, uglavnom, e, da uđem u shop. Evo, da uđem u shop, d, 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 evo. Dakle, uđete u shop, imate kategorije, možete naravno staviti meni lijevo ili desno, imate filtere za ovo i ovo sve radi, dakle, kao šop uh, E sad imate dvije mogućnosti. Da stavite kao ovdje, da dugme odmah vodi na Amazon, kada sad kliknem idem na Amazon, ili da imitirate pravi šop I da onda ovdje piše stavi u korpu. I on upravo sada ja vama to ne pokazujem, upravo to radi. Znači komplet shop, ovo imitira čitava ova tema. Sve stavite u korpu i kada u korpi kažete plati, on ide u Amazon, u korpu i svi ti... U objekti proizvodi se nalaze u korpi i samo platite na Amazonu. To upravo radi ova tema. Affiliate team ima a tema koja se zove Affiliate team. Znači, nije Affiliate team, nego Affiliate team. Ona radi sličnu stvar, ali po meni ja nisam našao brži način da simuliram kroz WordPress shop, ne kroz ovo. Ukoliko ne iskoristite opciju, naravno nećete koristiti opciju, da ide na Amazon, onda nema šanse da Google detektuje da ste vi afilijat site Ne postoji ta mogućnost, čak i kroz naziv, teme i tako dalje. Vi možete, naravno, iz predostrožnosti preimenovati tu vašu temu. Samo da vidimo kako ono VP content, jel? Uvijek se može prepoznati tema na, na osnovu ovih URL-ova, vidite. Znači, može se uvijek naći u ovim URL-ovima kako se zove tema i to bi trebali pokušati sakriti. Evo vidite, VP Content Teams, Affiliate Team. Vi možete ovo preimenovati pri uploadanju teme da se ne zove Affiliate Team i s time ste uklonili zadnju mogućnost da Google vas prepozna kao afilijet Affiliate strancu. I, dakle, imate opciju također da ostavite to sve kako jest, i vidite ovaj link dole. Vidite dole lijevo što piše. Dole lijevo su oni napravili redirekciju. Dakle, ovo je unikatna redirekcija koja vodi vas, vidite. Na, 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 On vas sad šalje kroz nekoliko redirekcija da bi vas bacio na Amazon. Dakle, oni imaju integrisan taj dio i rješavaju taj dio na taj način. I ta, ova tema, dakle, ovdje imate nekoliko primjera. Imate, naravno, primjer gotovih šopova, jel? Evo da uzmemo, e, koji, koji, koji da uzmijemo? Evo ovaj za lastersku depilaciju žena, jel? Evo, sajt kako izgleda gotov na toj temi, jel? Evo, možete kupiti na Amazon, ovi su napravili da idu direkt na Amazon. Ne znam zašto, ali u suštini puno je bolje da radite interni šop. Ali vidite, to lijepo izgleda, imate kategorije, možete napraviti što želite, evo možete po proizvođačima izlistati, sve ima mogućnosti kao i svaki šop. Evo ovaj radi e, friždere, da vidimo kako, nisam u ništa otvaruo. Evo ovaj ima kategorije, jeli? Evo za piva samo, friždere, i ova isto biro opciju da uzima da šalje na Amazon. Ja ne znam šta je tim ljudima, očigledno ne znaju da postoji ta opcija. Ali e, ja osvjerovam ima nekoliko sajtova koji su na ovom i koji ne želim pokazati e, na kojima to super radi. Evo i Poker, sajt napravljen i tako dalje. E sad da vidite nešto drugo, dakle e, affiliate team ne podržava samo Amazon nego podržava more more uh, ovih sajtova. Znači, podržava Zanox, eBay, Edeltradebler, mislim da i Commission Junction. Ima li negdje popis svega toga. Ja mislim da imaju popis samo da vidim. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. Evo vidite, zove se Amazon Card. 90 dana kuki, evo ga. Znači, 3 mjeseca kuki ostane. Pazite sad što je interesantno kod kuki, ja to moram spomenuti, jer mnogi od vas će to pročitati na forumima i onda će početi da se bave s tim. Ima nešto u Black Hat SEO -u ili Black Hat općenito, to je Black Hat metoda, znači šta znači Black Hat, još jednom da ponovim za oni, ide su zatvor za to, Znači, ide se u zatvor, dobro, zapamtite, možete završiti u zatvoru ako radite ovo što vam sada kažem. Postoji metoda koja se zove cookie dropping. Znači, grehet je nešto što nije po Google ili po Amazonu dozvoljeno, ali nije ilegalno. Blackhead je ono što vas vodi pred sudiju i na kraju u zatvor. U to spada cookie dropping. Šta znači cookie dropping? Postoje razne skripte koje, recimo, imate portal za vijesti, Imate stotina hiljada posjeta iz Amerike i dođete na sjajnu ideju da radite cookie dropping. Šta to znači? Da svakom drugom posjetitelju, na primjer ili svakom trećem, bacite Amazonov cookie, vaš taj cookie koji Amazon vama daje, lako je pronaći kako on izgleda, bacate svakom posjetiocu koji dolazi ili svakom drugom ili svakom trećem na vaš sajt. Šta se dešava? Ako oni unutar 48 sati nešto kupe na Amazon, vi ćete dobiti proviziju. Pazite sa sljedeći. Znači, to je ilegalno, to ne smijete raditi, zato izgubite Amazon account i dobijete tužbu putem pošteje. Zato se zaista ide u zatvor. Ali šta je legalno? Legalno je da imate Affili Team instalaciju, da napravite shop, da ljude šaljete u Amazon korpu, da dobijete 90 dana kuki i sad pazite šta god on kupi unutar tih 90 dana vi do proviziju ne samo one proizvode koji su u korpi, nego šta bilo da kupim, pogotovo unutar prvi 48 sati. Jeste razumjeli, To je znači legalni cookie dropping da tako stvari radite. Ilegalno ide su zatvor. Za stoga je ovo funkcija koja vrijedi i tekako mnogo, mnogo novca. Ovi 79 eura što se dadne za temu, to je ništa. To ćete zaraditi prvi mjesec kad se buve, budete bavili tim i tako dalje. Neki kod vas koji imaju šop ili su imali šop ili mogu dobiti od proizvođača neke podatke, sve to možete importovati putem plugina koji oni ovdje imaju. Evo vidite, ima i Commission Junction plugin, jako bitan plugin je Rakuten. Rakuten je jedan od najvećih, zapravo drugi najveći šop u Kini. Dakle, možete raditi afilijet i za Rakuten i za kinesko tržište. Imate AdSell i Bellboon, oni također imaju mnogo mnogo proizvoda. E, savjetujem vam i dalje da se čuvate Amazona za početak i onda jedan po jedan proizvod možete seliti na neki od ovih drugih. Za početak ne bih savjetovao da i s čim drugim krenete osim sa Amazonom. Dakle, ukratko sam vam predstavio to, ovo, ovaj sajtovu mogućnost, ovu WordPress temu. Još jednom, evo link u chat da ne bi onaj, potonuo taj link. Da, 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 da Evo ga, a napravit ću i večernja škola. Ja, večernja škola je kupon. U suštini on vam samo treba kad ukucate kupon. Vi ćete dobiti popust. A evo sada URL koji ću baciti ovdje. Evo i napravit ću bitli za čast dok pričam ovo. Da onaj imamo znači i bitli. Kako ćemo staviti VP afilijet Ćemo staviti. Može li to je zauzeto. Jest. E... E... SEO tema, jel to zauzeto? SEO tema zauzeto. SEO VP tema. Joj, svašta nešto zauzeto. Evo ovo nije zauzeto. SEO VP tema, znači bit.li kroz SEO VP tema, W naravno, SEO tema. Eto, e, to je taj dio koji sam vas htio pokazati. E, jedan od sajtova koje ćete jako često sretati e, kao afilijet kad radite u domenu svega od osiguranja kreditnih kartica e, do tehničkih uređaja jeste Top 10 Reviews. E, Top 10 Reviews ima ne znam koliko stotina ako nije hiljada pod domena e, i njih ćete često susretati i kad vidite njih u top 10, znajte da ih možete preskočiti znači ja sam sa nekoliko projekata uspio njih da preskočim e, oni su jako autoritativan sajt ali mogu se preskočiti nije neki problem e sad je pitanje još to zadnje prije nego što pređemo na prava pitanja <kuh> jeste Treba li za afilijet rati backlinking i to? Opet odgovor je, po mom skromnom mišljenju, nema potrebe, lijepo je vrati, a na koji način? Na ona pitanja, znači na portale za pitanja, na forumima i tako dalje. Odgovorite na nekog od tih stvari, to je sasvim dovoljno, to je sasvim prirodno. Da ćete nekom, ko pita na forumu, dati članak u kojem ima neki review ili ako u peđenom sad fazonu traži neko te gume, ti ima linkaš web shop za te gume, kažeš ej ovdje imaš veliki izbor i tako dalje. U tom domenu često 80 do 1000 search volume, pa tu i nema baš neke velike potrebe za backlinkovima, dakle tu i tamo neki ostaviš, bit će sasvim dovoljno. Neki od sajtova koji sam ja ganjao, nemaju apsolutno nikakve backlinkove. Tako da e, ne trebate se s tim opterećavati, niće će to biti prepreka, to će skroz e, prirodno da se desi. E, dobro, da li sam išta bitno zaboravio? Da vam pokažem jedan primjer neko naveo u chatu, odličan što se svi, s, sjetio, svimuniversity.com, evo i to na chat. svimuniversity.com je odličan primjer jednog afilijet sajta, gdje kaže, evo ovdje, znači... E, kako o bazenima, dakle vanjski i unutrašnji bazeni, tako dalje. I evo ovaj bazen Intexov, možeš kupiti na Amazonu. Jako lijepo urađen sajt, sa jako puno informacija i tako dalje. Odlično urađeno, ima i vidite i video se u kojem je on razmotavao, napuhivao te bazenčiće s djecom, skakao i tako dalje. Naravno ovo je posebna tema jer nije baš lako ovaj proizvod ni uslikati jer košta nekoliko koji hiljada dolara da, da ga kupiš. Jel, ajde kliknemo na ovaj jedan. Gdje je onaj? Du, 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 Evo vidite, ne smije ovdje cijenu čak ni staviti. Kad odem na Amazon, cijena je unavailable. Znači ne vodi on računa o tome da li je proizvod velobil, ili nije. Za to imate razne plugine u WordPressu koji provjeravaju da li su vam affiliate linkovi aktivni ili ne. Kako se onaj zove? A A Amalize, ovako nešto. Ima nekoliko tih. Kad uđete u to sami ćete pronaći kako to funkcioniše i kako to. Re. Vidite samo plahta koja ide preko 66 dolara je... Taj bazen je negdje od 800 dolara pa nadalje do nekih 5-6.000 dolara. Odlična filije tema, e, zato što je skup proizvod, jako ko, rijetko ko je napravio, a kroz razne primjere je uspio da onaj iskoristi long tail keyword. Nešto mi se suviši strašno grlo, to ću shvatiti kao e, znak da sam dovoljno rekao, pa ćemo se baciti na vaša pitanjca. Da li je važnost za koju domenu Amazona se prijavlja, šta je najbolje što se tiče dostave? Jest prijav se na kom. Znači, ovo odmah se vidi da neko razmišlja, ali nemojte komplikovati. Znači, vi opet, vi ste svi stručnjaci, skoro svi, da, ne, da oni ih par koji nisu takvi, ne, ne, ne kudim. Svi tražite neku kompleksnost. Šta je s ovim mikrofonom? Što me dira? Samo malo da ga dirnem. Ne znam zašto se izvalio. E, tražite jako često kompleksnost u, u stvarima. Iako su stvari jako jednostavne. Znači, uzmi long tail keyword koji je informacijalni query od 480 do 1000 search volume, radi za Ameriku, uzmi ovu temu, napiši člana ono, kako sam rekao da trebaš napisati i to je to. To je to dosta. Nema potrebe za ikakvim komplikacijama. Pošto pitaš pitanja, ćete odgovoriti, samo vam kažem, nemojte komplikovati sebi život. Naravno, Amazon postoji u Americi, u Kanadi, u Engleskoj, na Novom Zelandu, u Australiji, u UK-u, tako da je sve to engleski jezik sve drugi Amazon. Sa ovim linkom koji sam vam ja pokazao, kad se registrujete, vi ste se registrojali samo za Ameriku. I samo radite u Americi, i samo se držite Amerike i nemojte komplikovati. Ali, pošto kolega pita šta je najbolje, najbolje je se registrati Ameriku i držati se za Amerike. Ima komplikovanih načina i plagina i svega mogućeg koji vam omogućavaju da na osnovu IP adrese sa koje dolazi posjetitelj, da mu prikažete Amazon kod verziju iz te zemlje. Zato što je potrebno da se registrujete, kao što sam ja registrovan, i u K, i u Australiji, i u Novom Zelandu, i u Kanadi, i u Americi, i tako dalje, i u svakom English speaking country. I onda ćete napraviti glupost koju sam ja napravio, po IP adresama ćete im izbacivati, dakle, Amazon kodove, što nije pametno, zato što neki žele iz inostranstva da kupe sebi kući jer putuju, zato što mnogi ljudi u Americi koriste VPN pa je njihov IP sa honolulu i tako dalje. Nemojte to rata, rate samo za Ameriku, ova ostala tržišta se ne isplate. Osim ako niste ludi za UK-om, ludi za Australijom, ludi za Kanadom ili bilo šta, pa želite za to tržište da radite. Sve te zemlje zajedno nemaju ni blizu stanovnika ko Amerika sama, a Amerikanci po svom ponašanju, glupavom, baš tako da kažem glupavom, su mnogo lakši plijen za afilijet projekte nego mnogo pametniji kanadžani, sofisticirani, raniji englezi, sposobniji australci i napuhani, jako bogati novozelanđani. Dakle, držite se Amerike, ima uvijek nešto razlog što sam ja to rekao. Na prvi pogled to možda nije očigledno, ali što duže i što češće padate na nos, sve ćete češće i duže skontati da sam bio pravo. Stoga poslušajte me, ne pametujte, ako ćete se baviti afilijet marketingom, držite se Amerike i Amazona, onako kako sam danas ispričao i kad zaradite prvih redovnih mjesečnih primanja od recimo 1000 do 2000 dolara, onda ste vi sami sebi dokazali da vi to znate, pa onda izmišljajte kakvu god želite toplu vodu. Ali dotad, dok ne dokažete da znate sa Amazonom u Americi, ne idite nikud jer nemate pojma. Sve dok ne budete imali najmanje 1000 dolara mjesečno pasivnog primanja na Amazonu, vi nemojte slučajno da tvrdite da vi se bavite afilijet marketingom. To je smiješno. E, affiliate marketing stručnjaci uglavnom imaju jako ogromne zarade. Ogromne. Znači, ljudi koji se bave s time, s tim 8 do 12 do 16 sati dnevno, oni bez problema zarađivaju šestocifrene dolarske iznose mjesečno. E, u, jedan od top 10 afilijeta, urednih Whitehead afilijeta na svijetu je bosanac, vjerovali ili ne, i neki dan je i u kasino afilijetima uh, naš Feđa Mecan sa svojom firmom ušao u top 30, ja mislim, ako nije u top 10 uh, kasino afilijeta na svijetu. Tako da uh, naši ljudi su dokazali da to znaju raditi i tako dalje. Uh, znači, i se može uspjeti, to ovaj momak u kojem pričam, neću mu reći ime predmjer, ne želi čovjek da bude poznat, Feđa je svakako svako zna za Feđu, ovaj momak je iz Bihaća. E, ima ekipu koja radi na tome i odlični su. Odlični su, odlično rade svoj posao. Tako da znate da ima, e, znači tu su ljudi koji zarađuju preko 100.000 dolara mjesečno ne radeći bukvalno ništa, mislim kao afilijet. To e, iluzija o pasivnom prihodu je isto e, iluzija. Dakle, ne, ne, neće ovi sajtovi sami od sebe se održavati, neće nastajati nove ideje. Uh, afilijet projekti nekad propadnu, pa morate novi dići i tako. Vi kad zarađujete 3 mjeseca za redom 1000 dolara, to ne znači da će četvrti mjesec, ako ništa ne radite, to biti slučaj. Uh, pasivni prihod je iluzija, vi morate to održavati, morate nove stvari praviti tako dalje. Naravno, da je mnogo pasivnije nego ići na posao 8 sati dnevno, to je tačno, A da ništa baš ne radite, a da ostanu primanja ista, to je nemoguće primanja padaju, što ste vi manje radite. Normalno, održavati treba, ali mogućnosti su mnogo veće nego radu sa klijentima i tako dalje. Ako vi sad sami stojite na raskrti pitaca. pitate hoću biti zaposleni u agenciju, pa odlučite u agenciju. Dobro, pa se pita, hoću u agenciju, hoću raditi afilijet. Radi afilijet, probaj, vidi znaš li ti to, jer mnogo je veća zarada na kraju krajeva, ako si seo stručnjak. Za afilijet. Naravno, afilijet rade i Facebook stručnjaci i AdWords stručnjaci. Iako je po Facebooku i po Google AdWordsu morate, znati zabranjeno raditi afilijet na određene načine, tako da u suštini jedini prirodni način da se to radi jeste SEO i drugi prirodni način je email marketing. Da skupljate emailove pa ljude bombardirate emailovima da kupuju određene stvari. Puno prirodniji, po meni, pristup i prihvatljiviji za čovjeka s kojim je lakše živjeti u budućnosti jeste SEO. Najbolji način na koji možete iskoristiti je da radite afilijet ili naravno radite za ozbiljne klijente. Dobro, odlično pitanje, hvala. Šta misliš o Business Coaching, Life Coaching, Afilijet programu? Slučajno sam naletao neki članak u otim da daju dosta dobre provizije, pa me interesuje da li se već nešto čuo na tu temu. Nik Jekić. Hvala ti na pitanju, odlično pitanje. Dakle, postoji biznis i life coaching e, ljudi ili koučevi, e, sve ih je više, e, neki kažu nakotili su se ko žohari, ja se ne slažem s tom izjavom, zaista ima kvalitetni ljudi koji rade biznis coaching i life coaching. Ako nama lično nije potreban business coaching ili life coaching, to ne znači da tamo vani ne hoda mnogo ljudi kojima je potrebno, neko ko će usmjeriti u pravom pravcu, pa makar vama to bilo smiješno. Naravno da ima puno prodavača magle i puno prodavača lažnih stvari i ljudi koji uopšte nisu uspjeli u biznisu, a prodaju uh, biznis, coaching, seminari i tako dalje. Takvi ljudi postoje, ali pametan čovjek može da to provjeri. Kada ugledate negdje neobično veliku proviziju, to može biti, nažalost, dvije totalno suprotne stvari. Ili prvo da neko izuzetno cijeni rada filijeta i želi da pridobije najbolje filijete da rade za njega i zbog toga daje takvu veliku proviziju. Ili on apsolutno nema pojma više na koji način da dobije klijente jer je toliko loš i toliko loš ima odziv i toliko loše njemu ide promocija da je rekao eto 75% ću dati ko mi pribavi klijenta samo da više napokon imam nekog klijenta. Znači, to su dvije dijametralno suprotne razine. Moraš se uvjeriti kakav je to coach, moraš provjeriti da li je legitimno to što radi, da li su klijenti zadovoljni nakon što završe sa njim. Ukoliko je to slučaj, ne vidim nikakav problem da se radi afilijet za takve ljude. Ukoliko vidiš suprotno, nema nekih testimonijala, loše im ide, izgleda da je neka prevara, Savjetujem ti i, i sa filijet strane i sa ljudske strane da s time ne baviš jer ne trebaš ti nekome poslužiti kao o, tunel, kao o, kabal, provodnik koji će neći u tuđu dušu o, za samo pare prodati nekom drugom i unesrećiti toga. Dakle, ako je stvar dobra, zašto da ne? E, ako provizija je od, tu bi trebala provizija biti iznad 25% ako je to slučaj i to neko dobro radi, zašto da ne? primjer, ako Tony Robbins e, nudi e, proviziju, afilijet proviziju, zašto to ne radi? On će svakako otići Tony Robbinsu, ja ti uzeo proviziju, ja ne uzeo, a ako je neki shady leak, zaobiđi ga. Hvala na pitanje, dobro pitanje. Domaće tržište, saj dobro rangiran u mikro niši, ima dosta posjeta. A vi ste primijetili koje postoje pitanje. Domaće tržište, saj dobro rangiran u mikro niši, ima dosta posjeta. Rađene samo SEO. Ne postoji web shop. Koji je najbolji način za zaradu od reklamiranja drugih proizvoda i usluga? Možeš da objasniš detaljnije, na primjer, guma glavu čuva kakav bi se zove moda zarade postavio. Pa to ide putem toga. Znači imaju afilijet skripte, možeš postaviti svoju afilijet skriptu koja postavlja kukije, koja je postavljena na tvom sajtu i recimo s nekim partnerskim sajtom. Recimo a, guma, a, a, guma glavu čuva, bi imala saradnju sa web shopom jednim iz Hrvatske, s jednim web shopom iz Srbije, s jednim web shopom iz Bosne. Njih bi ugurao u tu skriptu, on bi morali postaviti tu skriptu na svoju strancu koja prati da li je neko došao preko mog linka i kupio njihovu strancu. I dogovorio s njima kolika je provizija, instalirao njima i sebi tu afilijet skriptu i radio afilijet za njih tako bih najbolje to uradio. Ukoliko u tome ne bi uspio, onda bi prodavao bukvalno banere. Znači, hiljadu impresija prodaš za 10 eura ili za 5 eura ili se može prodati u tom segmentu i prodaješ impresije. Kada ljudi napreduju, neće više htjeti plaćati impresije, htjeće će pratati klikove, promjeniš biznes model, naplaćuješ klikove, imaju skripte koje broje klikove i onda brojiš koliko na koji baner ko kliknuo i oni ti plaćaju za te klikove i živiš od toga. To su tri načina monetizacije. Na domaćem tržištu ne bih se baš posebno bavio afilijetom, osim ako nije tako neki custom deal, pošto vi nemate znanje kako se te skripte instaliraju, kako se to hendla, koji imaju probleme s kukijem, kako koje browser reaguje, kako ide intercross tako dalje Savjetujem vam kad već možete naplatiti, naplatite impresije. Nemojte ići na klikove jer još ni portali nisu prešli na klikove. Iako ovaj sam ja lično potpuno protiv toga da se plaćaju CPM-ovi portalima, ali klijenti su i dalje blesavi plaćaju CPM-ove i sve do dokle je to tako, onda i vi lijepo e, naplaćujete tako. Tek kad veliki portali prijeću na klikove, prećete i vi. Koji je način da pratim koliko klikova imam preko određenog custom linka? primjer, platim da stavim Bitly link na nekom sajtu kao klika, pa Bitly ti kaže koliko imaš klikova. Bitly statistika, unutar Bitly statistika, nemoj link nigdje drugo staviti, taj Bitly link nego samo na njegov sajt i pratit ćeš. A i Google Analytics tu ti to piše. Samo trebaš naći taj report. Imaš unique clicks, uh, referral, unique clicks i možeš vidjeti s kojeg sajta koliko ti unikatni posjeta došlo. Koliko se plaća pisanje tekstova? O, uvijek ta vječita tema. Što je kvalitetni tekst više, što je slabiji tekst manje? Bilo je od 10 eura do 200 eura. Znači sve živo sam plaćao. 10 eura do 200 eura sam plaćao afilije tekstove, znači te testove ko, u kojima sam malo prije pričao. Sva što je bilo, zavisi dakle odakle osoba koliko ima znanje, koliko će kvalitetno to biti, da li to uključuje snimanje videa, da li to znači nabavljanje slika, je li to samo tekst, da li je ispoštovao table of contents, one četiri vrste psihologije, onaj zaključak, da li mi je osoba napravila tabelu, i tako dalje, i tako dalje. Da li je ona to morala postaviti u WordPress ili ne, ili sam ja to postavljao. Sve su to distinkcije. E, mislim da vrijedi tu na početku, pokušati to sam napisati i onda dati nekome da to uobliči, da liči na nešto. Ukoliko ne znaš engleski, onda ne znam kako provjeriti, ne znam kako provjeriti tu stvar, ali e, određeni kriteriji, što bolji SEO briefing ti napravi, što će biti bolje. E, sve zavisi što zahtjevaš od te osobe, kao što rekoh, da li će ubacivati slike, i video se, da li ide u WordPress, da li ide table of contents, da li idu izvori i tako dalje i tako dalje. Znači od 10 do 200 eura, ispod 10 eura, kogod da napiše ovaj članak mislim da to neće valjati. Ako govorimo o prosjeku, znači evo uzmijemo ovaj članak, on ima hiljadu i po riječi, ja mislim što su 3 A4 stranice, to je nekih 50-60 eura, bi trebalo na Balkanu platiti ovaj članak kako se neko zaista potrudi pa uradi ovu istraživanje, tu rešeršu istraži, a ne pljune, uzme prvu strancu, best buy, montor stavi. Nek stvarno pogleda šta bi tu vrijedilo i tako dalje. 50-60 eura bi ja platio za taj članak, što da ne. I vratit će se sve te pare. Na početku, ako možeš, piši sam da dobiješ osjećaj šta je dobar afilijet članak, jer kako ćeš ti naučiti nekoga da piše dobar članak ako sam se ne razumiješ u psihologiju u koju prolazi čovjek kroz glavi, kroz glavu. Eto, koliko vidim, nema više pitanja, jel? A ovo su tek pitanja bile tier 2. <laughs> Jesam ja, ja poletio. Dobro ja ću odgovoriti na sva pitanja, nemojte više postavljati pitanja, jer sušlo vam se grlo, najviše zbog toga nije zato što mi je mrsko, ja ću rado vama kasnije odgovoriti na neke stvari, ali strašno se suši grlo. Tako ću malo tiše pričati. Keywordci na engleskom... Na engleskom za sajt koji sam otvorila imaju veći search volume, nije sv, ovo sv što sam napisala je software, Znači, to je skraćenica za softver, a sv je search volume. Koji sam, imaju veći je search volume ono, hrvatskih keywordova. Pa naravno, na koji način ih uvesti u naslove, pošto ljudi pretražuju tu tematiku više na engleskom. Pravda da kažem, nisam razumio pitanje, Molim te, preformuliši ga pa damire, onaj, prelijepi ovo pitanje, ja ću staviti ovdje x pa ću se vrat kasnije. Nisam razumio pitanje, najbolje da navedeš i koji je keyword i koji je URL i o čemu uopšte pričamo da mogu razumjeti. Nisam upitao ima li GeekTik uspjeha? Ima uspjeha, ima, naravno. Dakle GigTik zarađuje mjesečno, pff, da te ne slažem, 600 dolara, tako nešto. Dobar sajt. E, sa možda četiri članka, ovako nešto. Eto. A ništa, znači pet godina ništa nisam dirnuo. Samo ne, mijenjamo ne datume i ukoliko neki proizvod nestane, zamijenim ga ne nekim drugim i to samo u tim člancima koji donose pare. Ovi ostali ništa ne diram. Al je već napravio novu verziju pa ćemo se potruditi da napravimo dalje, bolje i tako dalje. Šta se dešava ako kupac ode na više afilijet sajtova i uđe preko njih na Amazon? Čiji kuki onda važi? Odlično pitanje, Anđelko. Kuki važi na onaj koji je zadnji kliknuo. Znači, na zadnji link čiji je kliknuo, njegov kuki važi. Znači, ako je bio na tom sajtu, zato sam i rekao, vidiš kako lagano nadolazimo, zašto sam nešto rekao. Dakle, eh, jedan članak mora da zadrži korisnika na tom članku da ne bi išao negdje drugo i iz razloga da ne bi pokupio tuđi kuki. Valja li AliExpress Affiliate šta? Nisam probao pravo da ti kažem, e, tako da ne mogu ništa reći. Ne bih se s tim bavio na početku, ne bih. A sad, ko želi, nek izvoli. Afilijet na Balkanu, na našem jeziku, vele da ne funkcionira još. Da li je to istina? Ljudi u hrve kupuju preko viša dosta. Da li on ima afilijet? Ne znam. Vrlo vjerojatno da viš ima afilijet. E, Balkan je tako malo tržište. Ljudi, na čitavom Balkanu, bivšoj jugi, živi 20 milijuna ljudi. To je predgrađe New Yorka, samo jednog grada u Americi. Zašto raditi na našem nešto kad i za isti trud, znači ako znaš, evo u ovom slučaju, bosanski i engleski, zašto bi radio na bosanskom pobogu? Zašto? Isto ti vrijeme potrebno da napišeš članak, isto vrijeme potrebno da napraviš strancu, isto vrijeme je sve potrebno u Americi kad uspiješ kupujeti 300 miliona ljudi, u Bosni kad uspiješ 3 miliona ljudi. Zašto bi neko to radio? Ne vidim uopšte razlog. Zato što nema konkurencije, ništa to ne znači. Naši ljudi toliko slabo kupuju online da čak je upitno da li vrijedi imati web shop ili ne u određenim nišama. Za neke niše je to svim jasno da mora. <gled> Ako recimo pišem revizije, Revizije, to su valjda revijuse, dobro, nekog proizvoda i pišem, na primjer, top 10 za maj I držimo se jedne niše Jo, jesi, meni je izgleda popustila kon koncentracija, ali pokušat ću još jedno Ako recimo pišemo revijuse nekog proizvoda i pišem, na primjer, top 10 za maj 2020 Držimo se jedne niše, dobro Da li u augustu pravimo novi članak ili ažuriram ovaj, ažuriram ovaj za maj Ažuriraš naravno ovaj u maj URL ostaje univerzalan. Tako je, odlično pitanje, odličan odgovor. URL ostaje univerzalan, mijenjaš u title, naravno prilagođavaš se mjesecu u kojem se nalaziš. Pazi da ne uradiš samo jedina promjena da ti bude iz maja u august, a nisi ništa promijeni u tekstu, tad će te Google šta uraditi, naravno, jer mani puršiš, jel? Moraš neku promjenu rad zaista. Koliko Amazon Affiliate funkcioniše, samo još jednom da se zadržim, vidim i na čatu neko piše, neđa Ćoha piše, onaj, naš ljud vrlo malo kupuje, on, online odustanite od Balkana. Ja zaista ne razumijem zašto ako nešto vas, m, vam, m, tako kažem, da vam omilim i primilim vašem srcu i kažem vam, m, radimo danas Affiliate Marketing putem Amazona, na Google, koristeći SEO u Americi. I da to ima sve neki razlog zašto to radimo i da je to najbolji način za početak zašto uvijek na Balkanu ima veliki dio ljudi koji konta da su on to nešto, ne znam, drugačije, bolje, alternativnije, sposobnije skontali da traže neki drugi put. Ako ti neko kaže da ćeš biti odličan arhitekta, ako naučiš odlično trigonometriju, onda, brate, ući tu trigonometriju. Nemoj se fatat optike. Razumijete? Ako neko kaže da, ako, da bi dobro vozio motor, moraš dobro voziti biciklo. Pa ne možeš uzeti vozit auto. Uzmi voz biciklo. Ne razumijem taj vaš non-stop to bježanje od preporuke koju niko vam neće ovako direktno reći da to tako treba. Vi ćete rast s vremenom, ali ne možete vi prije vremena preskočiti sami svoju zrelost. Potrebno je određene godine i greške da napravite da biste naučili. To je neminovno. Vi ne možete to napraviti kako treba. Vi morate griješiti. A ovo je put na kojem ćete najmanje griješte najviše zaraditi upravo znajući kakve ćete greške uraditi. Mislite da ja vama nešto prešućujem, da ima nešto bolje. Nema! Govorim vam tako kako jest. Ne da bi, vam, da, da bi vas zaveo da vi radite glupi Amazon afilijet, a da ja vam uzmijem s lopatom tržište neko za koje vi nikad niste čuli. Ne! Govorim vam upravo ono što ja radim u slobodno vrijeme. Evo neki dan sam otvorio onaj otkrio keyword za koji jedva čekam da na napišem afilijet projekat. To se rijetko desi, ali radim. I kad otkrijem, radim to s guštom i radit ću u Amazon. Neću ništa drugo. Kad onda dođu u sljedeću fazu, kad vidim, kad imam prodaj, kažem nekom tom proizvođaču, alo, ja sam prodao 10.000 tvojih web kamera ili fotoaparata ili miševa ili bilo čega, daj mi bolan neki kupon kod da šaljem ljude direkt tebi onda će on pristati na to. Ako nemam nikakvih brojeva, neću ništa moći napredovati. Držite se, kopijam plota onoga što vam kažem, nećete pogriješiti, prestanite biti e, prisiljeno alternativni kad nemate znanja za to. Nemojte se umišljati. Tako sam i ja radio. Zašto vam govorim da ste vi upravo u toj fazi? Zato što sam ja u toj fazi tako razmišljao isto i nije me nikako dobro donijelo. Da sam se Bog dodržao od početka, ljudi koji su to radili kako treba i njihovi metoda, a ne probao neke svoje karafeke. Držite se toga, neću se više na tu temu ponavljati i namjerno ću sada kad neko postavi pitanje reći da je to odlično i da treba ići u tom smjeru pa da zaluta tamo kad niste već poslušni. Znači, to će odraditi. Kogod bude sljedeći pitao tipa, je bolje raditi zanog sa filijet u Kanadi? Ja će, jest to, to puno bolje od fili od Amazona u Americi. Pravo ti je skužio fazon, ti ideš pravom smjeru, ti si jedini pametan. Tako ću vam odgovoriti, pa ko skonta ironiju, skonto je. Kad već nećete da slušate savršen savjet. Idemo dalje. Kako možemo A, ništa protiv ovog strata što je pitao. Nije strata sad nadrljo. Nek ste vi svojim ponašanjem jako često stavljali do znanja da mislite da postoji neki, neka prečica i tako dalje. Kako možemo pratiti partnersku prodaju izuzev Amazona? Mislim na tulove koje nam prate da li smo imali prodaju preko afilijet linka ili nam jedino preostaje da nam partneri javi. Zavisi ko su partneri. U ovom slučaju partner ti Amazon, Amazonu vjeruješ ideš dalje. Ukoliko imaš svoju afilijet skriptu, ta afilijet skripta ti treba pomoći mreže kao što spomenuti Zanox, ti možeš plati Zanoxu 12% provizije da koristiš njihova afilijet skriptu i njima je isto za vjerovati Možeš i njima vjerovati. Dakle, neovisan je sistem. Ako si ti afilijet, ovo je prodavac, između vas mora postojati neka afilijet skripta. Ne da je skripta na strani klijenta, niti na tvojoj strani, zato recimo taj Zanox upravo funkcioniše u sredini kod Amazona nema potrebe, Amazon ne laže po tim stvarima, nemaju nikakvu potrebu, oni čak šta žele da vas motivišu, da vi radite, tako dalje, a to njima mnogo, mnogo, dakle, mnogo, mnogo toga da ne znam više ni šta sam krenuo riječi. Vjerovat, da, Amazonu možete vjerovati. to sam ti reći. Da li priliv od propizije leže od a da li prijeva od provizije, valjda, provizije, leže automatski ili potražujemo. Amazon nudi nekoliko načina isplate na žiro račun unutar Europe. na wire transfer unutar Amerike, ako imate Payoneer možete sebi isplati na Payoneer, i ne nude Paypal i nude isplatu putem čekova, na domaćim prostorima e, do neki dan i ja lično sam koristao, koristio čekove. E, međutim, više se ne mogu unovčiti kako treba. Banke su počele, da izvinite, zajebavati. Tako da e, možete naplatiti na žiro račun. U najlošiju opciju na Payoneer, mislim najlošiju pod navodnicima. E, a, a, a provizija od Amazona liježe automatski. Da, oni svakog prvog izračunaju i vama prebace pare. Ima neki threshold granica, mislim da je granica 25 ili 50 dolara, nisam siguran. Kad pređeš tu granicu, onda ti isplate. Ako nisi prešao granicu, onda punovo ideš dok napuniš. Evo Damir mi je stavio prvo pitanje ponovo. Niša industrijska konoblja, ljudi više googlaju hemp nego industrijska konoplja. Isto vrijedi za ostale keyworda. Keywords na engleskom za sajt koji sam otvorila imaju veći srč volim od hrvatskih keyworda. A, domaći sajt od industrijskoj konoplji, ali googlaju hemp. Na koji način ih uvesti u naslove, pošto ljudi pretražuju te više na engleskom. Industrijska konoplja u zagradi hemp. To ti je i title tag i h1 tag. Vidiš kako je fino kad postavila pitanje adekvatno, dati adekvatno i odgovorim. Znači i na jače sinonime i te engleske tako dalje, možete slobno stavljati u zagradu i u titleu i u H1. Ili možete obronuti u hempu, zagradu, industrijska konoplja. Također, oboje će funkcionisati za oba keyworda. Strata je postavio, ok, pitanje, ako se možeš vrati na to. Ne razumijem, Tomislav, na koje pitanje? E, da vidim što je strata postavio. Strata je postavio ovo što sam se sad raspričao. Pogotovo ko nema firmu, jel se mora nalog praviti na nekog preko? Ne, ne, ne. A, to nisam spomenuo. Odlično pitanje. E, strata to sam preletio pitanje, ali ja sam se na ovo raspričao. Pa ovdje, ne znam, ne sjećam. Odlično pitanje, ne možete kao fizičko lice da se prijavite, ne morate imati firmu, nikakvu uh, uplatu koja uh, dođe, uh, morate prijaviti u poreznoj, dakle, tu, tu uplatu morate prijaviti u poreznoj, platiti porez na dobit. U Bosni i Srbiji sam prilično siguran da je 10%, u Bosni je 100%, 10%, u Srbiji mislim također 10%, kod susjeda nisam siguran, e, ali uglavnom moraš prijaviti u poreznu. Dakle, taj priliv koji dobiješ, prijaviš u poreznu, oni već znaju šta je to, ako ne znaju, recim da je to PayPal uplata, pa će znat, nebitno što to ne je nikakve logike što sam sad rekao, ali on će znat da je to PayPal uplata, šta je kada se knjiži kao PayPal uplata, i onda platiš ti 10% i riješio se se njih. I dobro čuvaj e, te ovjere da si platio jer oni vole retroaktivno naplaćivati te stvari kada se prešute. E, ima je čak i zatvorska kazna za utaju poreza, <kuh> ali ti ne treba firma. Barem ne, još trenutno u Hrvatskoj, pa i nisam siguran, u Evropskoj uniji je sljedeće, barem u Njemačkoj ovako, do 400 eura afilijet provizije mjesečno, E, ne moraš čak ni prijavljivati. E, iznad 400 moraš registrati firmu i plaćati uredno porez na dobit. Tako je riješ u Njemačkoj, pretpostavljam da je u čitavu Evropsku uniji to slično. Sad da su Hrvatskoj stigli implementirati taj zakon, ja ne znam, ali do dan je moglo na fizičko lice. Amazona, e, Amazonu je svejedno, da li ti fizičko pravno lice, on će tebi splat, a ti se moraš s poreznom boriti. Jedino što moraš ispunit, evo ga ovdje, kod mene na stolu, ovaj formular V8BEN. To je formular da si ti Certificate of Foreign Status of Beneficial Owner for United States Tax Withholding and Reporting Individuals. Znači moraš Americi garantovati, Ameriki, Americi garantovati da ti nisi Amerikanac, da ne živiš u Americi, da ne privređuješ u Americi, da ti samo radiš afilijet i taj formular ispuniš i moraš poslati Američkoj poreznoj upravi i uh, oni će ti uh, odgovoriti i onda ćeš moći koristiti. To ti Amazon isto traži, kad se registruješ moraš ispuniti ovaj V8BEN. Uh, kad njega ispuniš, onda tek se aktivira account. Dobro, da vidimo dalje. Vidio sam na čatu ima pitanja, Damir nije kopirao. A, prespričao sam se na pitanje s chata, odlično. E, da li je kasnije potrebno otvoriti prezorbuog priroda na Amazon? Da li je kasnije potrebno otvoriti? Nije ni kasnije potrebno otvoriti. E, iskreno da vam kažem, onaj, ja sam unovčavao čekove od nekoliko hiljada dolara u Unicredit banci, u BH. Nikakvi nisam imao problema ni u pare, niti u poreznoj platiti na to dobit. Znači uzmem to, odem u poreznu, prijavim, tako dalje. Neka davno se desilo sljedeći događaj, pošto je smiješan da vam ispričam, ima sigurno od toga, prf, a ne znam ja, baš puno godina, više od 10 godina, otišao sam ja u poreznu upravu i, neću reći u kojem gradu, i rekao im da imam te prilive, da ja želim da platim na dobit, tih 10%, i oni su mene zatjerali u onu stvar, istjerali iz, iz ofisa i rekli da sam ja bezobrazan, da ja njima samo namećem posao. Nisu oni ludi da oni zbog mene sad istražuju te neke zakone da se goni u onu stvar i ja i svoj afilijet marketing. I ja sam došao ponovo i zatražio napismeno to što su oni mene rekli i oni su napisao zbog šta znam vanredne situacije bla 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 i kompleksnostni poslova oslobađa se gospodin taj i taj to porezno dobiti na aktivnosti za afilijet marketinga. Dobio sam tu potvrdu. Prije dvije godine u Bosni su sve PayPal uplate koje su bile retroaktivno oporezovali. Meni nije ništa došlo, zato što imam u poreznoj zabilježeno u svom fajlu da te stvari ne moram da plaćam. Dakle, ali za određene stvari za afilijet marketinga sam plaćao jer sam smatrao da ne, ne, neovisno od toga kakve ja imam potvrde, da se to mora platiti, da se to iznosi, tako da nema nikakvih problema na tvoje lično ime da primaš pare sve dok plaćaš tih 10%, ne bi se uopšte trebao sekirati. U Hrvatskoj ne znam, stvarno ne znam koje koje je pravilo kad moraš registruvat pravno lice. Kao što uvijek moram reći, obrate se vašem advokatu po pitanju pravnih pitanja, ja nisam uopšte meni nije dozvoljeno dijeliti pravne savjete, ja i ne dijelim, ja samo dijelim svoje iskustva. Meni lično nije trebalo, ja uskoro više nisam ni državljan iz Bosne i Hercegovine, tako da je meni to sve svejedno. Tako i niti me uopšte interesuje bilo s kojeg aspekta kako te stvari stoje. U Njemačkoj plaćam puno, puno više poreza na sve to i nije mi krivo što plaćam toliki porez zato što je uredna država nakon što platim toliko poreza kaže Bosnevi sad traže ugovor nakon nekoliko hiljada dolara na osnovu čega su pare. E, Mene su tražili za Paypal uplate, ugovore, to je tačno, i dao sam im ugovore kad sam živio u Bosni, ali e, za afilijet provizije, za čekove tačnije, jel? Za čekove, sve do nekih dan su bili čekovi, nismo nikad ništa tražili. Samo je, pošto na čeku piše moje ime i prezme, ne može biti lažni ček, ide ček na provjeru, sačekaš provjeru i dobiješ pare. Nikakva opasnost tu nije postojala. Ja sam čak imao neke bankovne garancije da mi odma unovči ček, da ne moram čekati, ali to su posebne procedure. Jeb, ja sam imao puno toga za unovčit pa sam mogao s bankom se dogovoriti kako želim. Ali uglavnom nema ti optarećenja. Što se tiče afilijet isplata. Ako vam isplate na žiru račun ili najbolja metoda na Peonir. znači izaberete na Amazon wire transfer i wire transferom na Peonir i vi ste riješili sve brige, ali i to prijavite porezno jer i to će oni saznati kad tad i nemojte se igrati, to su teške zatvorsne kazne za uputaju poreza. Čekovi ne rade više na Balkanu, Anđelko tako je. I bare meni nije poznata jedna banka više koja prima čekove. Ako znate neku, javite mi. Jer imam jedan ček koji mi stoji koji ne mogu unovčiti ni u Njemačkoj zato što mi je na tom čeku bosanska adresa. Tako da ako negdje skontate da se može unovčiti, javite mi pa da odem i ja unovčiti. Kaže, za mahaču u drugu utuz listu održive. Verovatno ovo s poreznom da ga otjerali. To je sasvim normalno. Dobro, koliko imate pitanja vezan za affiliate marketing i poja, jave vam se pitanja unutar dakle, e, ciklusa učenja onda vi e, slobodno javite se na YouTube e, komentar, napišite YouTube komentar i tamo postavite vaše pitanje. Ja ću s vrlo rado odgovoriti i ukoliko se tu skupi dovoljno pitanja, napravimo affiliate marketing session 2. I evo još jednom link da se ne zaboravi za onu temu e, koju sam vam pokazivao, koju savjetuju ako ćete koristiti WordPress, koristite tu temu. I vrijedi se na kraj da vam kaže, vrijedi se namučiti tu temu instalirati, namjestiti. Nije baš jednostavno to namjestiti, ali o, ekipa koja tu radi o, nudi servis da oni to sve urade za vas ili samo onaj dio koji vi ne znate. Tako da možete biti ober lijenčina, izdvojiti, ja mislim, 150 eura da on to vama instaliraju, namjeste, čak i logo vam naprave sve da vi samo popunite koje želite proizvode. Tako dalje, znači, a možete i sve sami, e, malo je tehnički zahtjevnije, nije kao obična WordPress tema jer radi sa child temama i tako dalje, ali vi tehničari ćete se ipak snaći. gdje Burgija ne vrti, vrti para, to znate, tako i tu u tom segmentu e, imate opciju da vrtite Burgiju ili da iskeširate pare. Hvala YouTube, Twitch, vidimo se na partiju.